prije nego krenemo naš razgovor, ja ću vas pitati kako ste i kako vam se čini ovaj festival? We really like the city. Zaista nam se sviđa ovaj grad, nismo očekivali da će ovako biti tradicionalno orijentisan, lijepi ljudi su izuzetno ljubazni prema svima. Obzirom da ste vi producent, možete li nam reći kako se rodio film Feeling Lucky i otkud da ga prijavite baš na ovaj festival, odnosno Tuzla Film Festival? Okay. Na ideju za film smo došli tako što nam se prijatelj sve selio kamionom i kada je bilo tu se desilo neke smiješne stvari, samo inspiracija nas je udarila. Za festival smo čuli tako što smo tražili po internetu neke zanimljivije festivale koji se nalaze bliže i doletili smo tako na Tuzla Film Festival i svidilo nam se to što je festival novi, a i pošto smo i mi novi u produkciji, ovo nam je prvi oficijalni film, došli smo na ideju da se prijavimo za ovaj festival da bi mogli posjetiti u stvari ovaj grad. Because we're new, this is our first official movie. A možete li nam reći nešto više o radnji samog filma? Our movie is a historical drama about two men back at 1944. Ovaj film je historijska drama i glavna tema filma je o tome o kajanju i o nečemu što ste uradili prije, kako bi se osjećali na kraju, kako morate to naučiti da pustite. Ja bih vam se zahvalila u svoje ime i u ime ekipe Tuzla Film Festivala. Mi vam želimo puno uspjeha u daljnjem radu i naravno vidimo se i naredne godine.